Agroistra, poljoprivredni magazin. Pozdrav svima. Današnju Agroistru započinjemo, nadamo se, dobrom vješću za sve poljoprivrednike Južne Istre. Pulski vodovod izvijestio je ovih dana javnost kako će se cijena vode za registrirane poljoprivrednike smanjiti čak 3 puta. Pa svi skupa znamo koliko je bitno navodnjavanje i osiguravanje, dakle, vode danas u poljoprivredi. Više se niko ne može pouzdati u kvalitetnu proizvodnju koliko ovisi o atmosferilijama. Stoga smo evo odlučili na obuhvatu pulskog vodovoda značajno umanjiti cijenu vode za poljoprivrednike. Kad kažem značajno, to znači 3 puta, sa 11 kuna i 41 na 3 kuna i 41. Prema tome, jedan kvalitetan iskorak kako bi se sa navodnjavanjem krenulo i dalje, kako bi uvjeti poljoprivredne proizvodnje u ovom južnom dijelu Istre bili još kvalitetniji. Podsjetio bih naše poljoprivrednike da i dalje mogu koristiti sredstva koja su na raspolaganju kroz naš upravni odjel za financije i gospodarstvo, upravo poticaju poljoprivredne proizvodnje našim maslinarima, vinogradarima, ali i normalno svim proizvođačima poljoprivredne hrane. Vodovod je s 1.2. donio odluku o uvođenju nove tarife koja se zove navodnjavanje poljoprivreda, koja će biti namijenjena svim registriranim poljoprivrednicima u nekom od aktualnih oblika, da li OPG, da li DOO ili već ono što je potrebno. Morat će poslije biti upisan u ARKOD i registriran. To je iskorak prema jednoj nižoj cijeni vode koja će biti izjednačena sa područjem, sa istom tarifom na području istarskog vodovoda Buzet. Dakle, sam kubik košta 3 kune 41 plus naknada Hrvatskim vodama. Dakle, 7 kuna i 70 je ukupna cijena bez PDV-a za metar kubični. Kao što sam rekao, namijenjeno registriranim poljoprivrednicima. Svi koji žele novu tarifu morat će doći kod nas, predat zahtjev, dobiti potvrdu jedinice lokalne samouprave da su suglasni sa novim priključkom na tom području, te morat će na tom području biti ispunjeni tehnički uvjeti kako bi mi mogli omogućiti potrebnu količinu vode za poljoprivredu, a da ne bi ugrozili vodoopskrbu obližnjih naselja. Nadamo se da će nova tarifa doprinijeti razvoju poljoprivrede i malih OPG-ova. Ta inicijativa postoji već neko vrijeme. Trebala je biti riješena kroz novi zakon o vodnim uslugama, ali kako još uvijek nema uredbe o okrupnjivanju, krenuli smo samostalno u inicijativu izjednačavanja te cijene na području Istarske županije. Agroistra, poljoprivredni magazin. Potres na području Sisačko-moslavačke županije podjednako je pogodio poljoprivrednike toga kraja, među kojima su i pčelari. Među onima koji su odlučili uputiti pomoć na to područje je i Pčelarski savez Hrvatske, čiji su dio i istarski pčelari. Hrvatski pčelarski savez je odmah nakon toga otvorio poseban žiro račun, o čemu su obaviještene sve udruge u Hrvatskoj. A u Hrvatskoj imamo oko 160 udruga pčelarskih. Na taj poseban žiro račun do sada je uplaćeno negdje 80.000 kuna. Što se tiče udruga u Istri, na razne načine je organizirano prikupljanje. Nešto su uplatile udruge izravno sa računa, a nešto obaviješteni su pčelari koji individualno mogu uplatiti iznos koji žele. Što se tiče pčela na tom području, one ne mogu biti puno oštećene. Može samo rastresti, malo zdrmati košnice, međutim pčelari to mogu vrlo brzo staviti, jer tada još nije bilo snijega i tako, pa mogu staviti pod nadzor. Naravno da je to stresno i za njih, ali pčele same po sebi one ne bi smjele puno nastradati. E sad, tu su druge stvari. Dakle, cijelo gospodarstvo koje se bavi pčelarstvom treba staviti na noge. Ljudima treba pomoći u nabavci repromaterijala i tako dalje, hrani i tako dalje, što će se kupiti na tržištu pčelarske opreme iz sredstava prikupljanja koje je u tijeku. Agroistra, poljoprivredni magazin. U Sisku je nedavno održan sastanak Nacionalne udruge pčelara, Ministarstva poljoprivrede i udruge koje okupljaju pčelare Sisačko-moslavačke županije.
Mi smo, zahvaljujući pčelaru Draženu Kocu te izuzetnim kolegicama i kolegama sa Radio Siska, pripremili prilog o njihovim zaključcima i koracima pomoći pčelarima toga područja. Pa da, mislim, sada je bilo najgore moguće vrijeme kada se moglo dogoditi to što se je dogodilo. Pčelinja zajednica trenutno ovim trenucima treba mirovati, jel? Svako uznemiravanje, svako nekakvo, dakle, prevrtanje košnica što se je dogodilo na tim potrešenim terenima je uzrokovalo vjerojatno velike probleme i velike gubitke koji će se manifestirati tek na proljeće. No međutim, osim tih pčelinjih zajednica, izgubili smo i dva pčelara u Majskim Poljanama, dakle naše članove Hrvatskog pčelarskog saveza, naše županijske organizacije, i pčelari, dakle, pojedini su izgubili na svojim objektima, dakle, vrijednu imovinu. Ono što je najbitnije, teško je sad procijeniti u ovome trenutku kolika je šteta na pčelinjim društvima, to će se vidjeti tek u proljeće u prvim nekakvim ljepšim trenucima, danima, kada će pčelari moći pregledati svoje zajednice. Naime, ovdje moramo prvo istaći da pčela je malo drugačija od drugih životinja iz agrokompleksa, jer njoj štete ne vidimo sada. Štete ćemo tek utvrditi na proljeće, ali one štete koje su već sada neminovne, njih već moramo utvrditi, zbog toga smo danas ovdje. Ono što je bitno reći, da pčelari su utvrdili štetu koja se odnosila na prevaljene košnice, gdje su utvrdili odmah gubitak izvjesnog broja pčelinjih zajednica, no međutim, jedan dio pčelinjih zajednica je ostao u zajednicama, u košnicama koje nemaju vidljivih oštećenja. No međutim, kako je potres tresao, te pčele su napustile klub koji je palo na podnicu i njihova sudbina je vrlo neizvjesna. Tako da ne možemo trenutno utvrditi stvarne razmjere štete i morat ćemo sa ministarstvom probati dogovoriti dualni pristup, jedan sad, hitno što treba pčelarima, eventualno pomoć u hrani, pogačama, šećeru, eventualno financijska pomoć, a druga, kada se utvrde stvarni razmjeri štete u trećem ili četvrtom mjesecu, onda bi morali nadoknaditi svaku izgubljenu zajednicu. Sastanak je inicirala naša županijska organizacija pčelara Sisačko-moslavačke županije. Cilj je bio, dakle, da na terenu gdje se dogodio potres sa ljudima koji su sa tog potrešenog područja odradimo jedan sastanak na kojem ćemo dogovoriti smjernice pomoći pčelarima. Cilj je da se ne napravi greška, cilj je da se to ravnomjerno raspodijeli, da se svi pčelari obuhvate tom pomoći. Jel? Na sastanku smo, dakle, davali nekakve prijedloge, s obzirom da je područje Sisačko-moslavačke županije veliko područje i nije podjednako stradalo u potresu. Konkretni prijedlozi su, dakle, bili ispred Hrvatskog pčelarskog saveza da se, dakle, članovi sa tih jače pogođenih područja oslobode one nekakve najosnovnije članarine koju pčelari plaćaju na području naše županije. Pa smo tako donijeli odluku da se grad Kutina, grad Popovača i grad Novska izuzmu iz te priče, jer nisu stradali, dakle, nema nekakve opravdane osnove da se ta područja izuzmu, dakle, iz plaćanja članarine. A donijeli smo odluku da se grad Sisak, grad Glina i grad Petrinja, znači ta područja, oslobode plaćanja članarine u potpunosti od 100%, i manje pogođena područja, ipak pogođena Topusko, Hrvatska Kostajnica i Dvor sa 50% osloboženja plaćanja od članarine. Da malo to pojasnim, znači udruga sa određenog područja Hrvatskom pčelarskom savezu plaća članarinu za svoje članove. Cilj je da se sva sredstva koja se budu skupila, dakle, preko žiro računa HPS-a koji je otvoren za potrebu potresa, usmjere u ta područja i da pčelari na tom terenu, predsjednici udruga, sa tim novcima raspolažu na način da će oni ipak najbolje donijeti odluku kome će pomoć više, kome manje, kome uopće neće pomoć. Jer znamo da nisu svi stradali podjednako. Jel? Što je tu još bitno za reći? Hrvatski pčelarski savez od prvog dana potresa kontaktira sa Ministarstvom poljoprivrede, gdje se naravno trudimo, borimo da pčelari koji su oštećeni u toj katastrofi dobiju i adekvatnu, dakle, financijsku pomoć, s obzirom da znamo da u sustavu tih potpora i poticaja imamo mjeru P21 koja sufinancira upravo takve situacije kada dođe do nekakvih, nepredvidljivih situacija tipa trovanja, potresa, poplova i slično. Veći dio, dakle, se osigurava iz sredstava Europske unije, jedan manji dio iz sredstava Republike Hrvatske. Na tom sastanku je, dakle, nazočio i Igor Petrović, naš pčelar, savjetodavac sa ovoga terena,
koji nam je dakle prenio što je Ministarstvo poljoprivrede do sada napravilo, poduzelo da se pomogne pčelarima. Pa smo tako dobili informaciju da svaki pčelar kao i svaki poljoprivrednik sve svoje dakle štete koje je pretrpio u potresu može prijaviti preko savjetodavne službe potres.hr i tamo dakle dati uvid u pravo stanje. Mi pčelari smo sami to odradili u nekakvim prvim danim potresa gdje smo dobili nekakve statističke podatke u kojima smo vidjeli dakle da je pola košnica na tim terenima se prevrnulo i nekakvih 10 do 30% ih je odmah stradalo, odnosno odmah uginulo. I što se tiče pomoći, pojedinci i udruge sa područja Republike Hrvatske su već tim pčelarima na tim terenima pomogli direktnim uplatama. Hrvatski pčelarski savez je otvorio svoj račun na kojemu prikuplja također donacije. Mogu vam to reći, nije to nikakva tajna, nekakvih 100.000 kuna je trenutno na tom računu prikupljenih sredstava, s time da još uplate, s obzirom da smo mi udruge, pa imamo tu nekakve, ajmo reći, svoje male probleme, taj račun je i dalje otvoren i vjerojatno će se skupiti značajnije veća sredstva i nećemo taj račun zatvarati dok god se ne ostvare uvjeti da pčelarima zapravo možemo pomoći. Ono što je isto bitno za reći, Slovenski pčelarski savez je u svojoj akciji prikupljanja pomoći skupio ukupno 23.400 i nešto eura, znači dosta značajna i bitna sredstva i već ih je dakle uplatio na račun Hrvatskog pčelarskog saveza. Kada se steknu uvjeti, kada dođe lijepo vrijeme, kada pčelari zapravo budu mogli u stvarnosti saznat kolika je šteta na njihovim pčelinjacima, tada ćemo sa tim sredstvima dakle ići prema pčelarima i prema pomoći pčelarima. Što ćemo napraviti, kako ćemo napraviti, mogu samo reći evo da je jedna od ideja da se pomogne onima koji su najviše stradali sa najznačajnijim sredstvima, a to nam je dakle pčelarska obitelj Tomić iz Gline, iz Majskih Poljana, koje imaju dakle u toj svojoj katastrofi i dva smrtna slučaja, gdje su poginuli otac i sin, oba dvoje pčelari sa značajnim brojem košnica. Ideja je, jedna od ideja je da se možda i većina sredstava na neki način usmjeri prema tom slučaju, ali da ne prejudiciram, kako bi političari rekli, dok dođe trenutak za to odlučivanje, evo budemo imali vjerojatno konkretnije podatke kako smo to odradili. Agroistra, poljoprivredni magazin. Na području Vodnjana kao svjetskog centra ekstra djevičanskog maslinovog ulja, grad Vodnjan i udruga Agroturist i ove će godine ocjenjivati ulja i vina Vodnjanštine. Prijaviti svoje ekstra djevičansko maslinovo ulje i vino možete i cijeli sljedeći tjedan predstavnicima Agroturista. Imamo čast predstaviti 27. smotru maslinovog ulja i ekstra djevičanskog maslinovog ulja i uklopi se tako i 27. smotra naših vina Južne Istre. Ovim putem pozivamo sve naše maslinare i naše poljoprivrednike da donesu ulja i vina u naš ured, u Agroturistu, a isto tako mogu nazvat pa možemo mi ići po ta vina, uzorka ulja i vina. Sve normalno moramo se držati naših epidemioloških mjera. I zato je bolje da se nazove prije i najbolje bi bilo da se dostave uzorci u naš ured Agroturiste. Znači do prvoga imamo taj rok, ali pošto su te mjere, malo smo produžili tako da se ima još vremena cijeli ovaj drugi tjedan skupljati ta ulja i vina. Nadam se da će vas biti puno jer smo prepoznatljivi već ne samo tu kod nas lokalno nego i međunarodno. Uspjeli smo, imali smo vrhunske rezultate i u Olio del Mediterraneo koji isto tako se uklopi u našu smotru zato jer će nam oni raditi organoleptičku analizu ulja, što je velika čast. I uz to imamo i drugu smotru Loro dell'Istria, to je sve u jednu našu manifestaciju koju smo htjeli uveličati ovim putem. Sam događaj ne znamo baš kada će biti, moglo bi biti u 5. mjesecu, ali pošto su moramo se držati naših mjera COVID, tog virusa COVID-19, nadamo se da će sve
ići svojim putem kako treba ići, ali svi će biti uglavnom obaviješteni za manifestaciju. Ili kao prošle godine, manifestacija se održala u 7. mjesecu, ali smo sve diplome, medalje i ostalo poslali putem pošte. Evo, zato pozivam još jednom sve naše maslinare da donesu njihove uzorke, zato jer smo vidjeli da su veliki postali veliki, a počeli su sa velikim manama u ekstra djevičanskim maslinovim uljima, tako da i ove mlade naše maslinare pozivamo na ovu našu manifestaciju i da se pozovu sa njihovim uljima. Hvala. Agroistra, poljoprivredni magazin. Posjetili smo mlin u Vižinadi, jedan od nekoliko istarskih mlinova koji posljednjih 20 godina melje istarsku pšenicu, kukuruz, ječam, pir i ostale žitarice. Znači, nalazimo se u mlinu Klas Produkt Vižinada. Ovdje prerađujemo pšenicu. Više ili manje, to vam je sve, znači, sirovina je ovdje iz Istre, iz okoline. Jedan put smo radili, ovaj mlin je radio, je imao veliku proizvodnju, znači mljeli smo i do 50 tona brašna sedmičnom, a sad radimo puno manje i naši klijenti su više ili manje samo restorani, agroturizmi i privatni klijenti. Radi otprilike već 20 godina. To je bila velika želja mog oca. On je radio u Sloveniji, u Kopru. Onda kad je otišao u penziju, znači on i moja mama se vratili ovdje i on je imao želju da napravi taj mlin. Ja sam imao neki drugi posao u Kopru, zašto ja tamo inače živim. Ja se vozim svaki dan, znači Kopar, Vižinada. I on je imao ovu želju i onda ja sam rekao ništa, neka bude, pa ćemo napraviti taj mlin. I onda su ga 5 godina, znači sve smo napravili, osim zgrade, to su nam napravili zidari, a što se tiče postrojenja, to smo sve 5 godina radili sve sami. Znači renovirali strojeve i montirali i tako dalje. Ima jako veliku kapacitetu, otprilike 2 tone na sat, ima 12 pasaža, znači svaki produkt prolazi 12 puta iz jednog mlina u drugi, jedan mlin u drugi, jedan mlin u drugi. Proizvodimo 2 tipa brašna, bijelo i polubijelo. Sama procedura ove meljavine se počinje s time kad primimo pšenicu, kontroliramo kvalitetu pšenice, onda je ovu pročistimo, stavimo u silose, silosi su oni tamo, betonski, to su za pšenicu. I ova pšenica prije nego se melje treba dodati određenu količinu vlage. Znači par posto vlage. I onda ostavimo da ova pšenica odleži otprilike, zavisi od tipa pšenice, tamo 15, 16, 17, 18 sati, sve zavisi. I od klime, da li je bura, da li je teplo, da li je hladno i tako dalje. I onda se drugi dan ta pšenica melje. A to mi dodajemo vlagu da se ova mekinja, znači ovo, da se bolje odvaja od brašna. Znači da dođe brašno bolje rafinirano, bjelije, znači da nema u brašnu ovih sitnih komadića od posija. Kad ovaj mlin završi proceduru, dobivamo, znači, grube posije, to su ove. Grube posije. I, znači, ove su fine posije koje mi zovemo šemulini. I 2 tipa brašna koje držimo u silosu, to su silosi od brašna. Znači ovdje vam je bijelo brašno i ovdje polubijelo brašno. I ovako izlazi brašno, vidite. U tom slučaju to je bijelo brašno. Ovo su vam silosi od brašna, evo kao dole, znači bijelo brašno, ovdje je polubijelo brašno. Kako vidite, u mlinu se ne fali prašine, gdje ima svugde. Evo ovdje sad ide brašno, ide u silose, isto po zraku, vidite ovdje. To vam je bijelo brašno. Vidite, bijelo brašno. To je bijelo, a ovo vam je polubijelo. Ovega ide manje. Jako bitno kod kvalitete brašna je da, barem ja sam sada godine što to radim, primijetio da se miješaju pšenice. Znači, ja stvarno ovo stavim malo jedne pšenice, malo druge pšenice i onda vidim da mi je onda kvaliteta ujednačena i puno bolja nego da se melje samo jedan tip pšenice. Ovo je oštro brašno,
voda. Ali ove ga jako, jako malo vadim, zašto ako se puno toga izvadi van iz brašna, onda gubi obično bijelo brašno i polubijelo brašno, gubi na kvaliteti. Od toga ja skoro toga ne diram, jako, jako malo, baš ono. Ovdje je škart od pšenice, znači ono što mi čistimo, stavimo ovdje. Znači to je sve škart pliva, zemlja, sve ono što je, odvajamo od pšenice. Ne? Da, ovdje ide na prvi mlin, znači ovo je vaga. Ovo važe pšenicu. Vidite ovdje onda on odvaja, ne? Svaki put kad prebaci je 20 kila. Znači iz mlina to ide pneumatikom, znači na vazduh se vuče na gornji kat i tamo ide na sita gdje prosijavaju to. I onda opet se vraća na ono, na onaj mlin, pa opet ide gore, pa dole, pa gore, pa dole, pa gore, pa dole. Ovo su sita, znači iz mlinova dolazi proizvod na sito, onda se prosijava i onda prostim padom pada dole. Ne? Znači vidite one cijevi, idu na te ventile, na ventile i onda puštaju unutra u ovaj sita. Ne? Ovo je srce svakog mlina, znači dole mlinovi i ova sita. Znači oni određuju kvalitetu brašna. Ne? Recimo, primjer to je, mi ga zovemo vibro sito, znači u onim finim posijama imaju uvijek još malo brašna unutra. I znači unutra je ovaj rotor koji se vrti velikom brzinom i znači prosijava još se dobije brašna, recimo konkretno. Ako vidite recimo to vam je fine, to znači ima još brašna unutra, to je na kraju još prosije. To su takve male sitnice koje se možu još. Evo vidite kako ide. Vidite. Sad recimo, to je četvrta pasaža, ovo je ovo. Znači ovaj proizvod znači ga on prosije u ovo brašno, znači i u ovo brašno. To su, znači ovdje su dva različita tipa brašna unutra. Uz taj mlin prerađujemo i pirovo brašno, raženo brašno, heldu, kukuruzno brašno, integralno pšenično brašno, ali ovo, znači ovaj proizvod meljemo na mlin na kamen, kojega ću vam sad pokazati. Samo dođite. Evo, ovo vam je mlin na kamen, znači ovdje vam je kamen, znači jedan je fiksan, drugi se vrti. Jako bitno da to je prirodan kamen. I ovaj, i znači žitarice meljene sa ovim mlinom imaju neki poseban okus, miris i tako dalje. U tom slučaju sad ću vam pokazati kako meljemo kukuruz, to je bismo rekli ovdje Istrijani palentu. Sad ću ga upaliti, rade on isto veliku, jako veliku buku. Evo ovdje vidite kako izlazi ovaj. Ovdje ulazi, znači. Znači ovdje se odvaja na brašno, kukuruzno brašno i tamo dođu mekinje posije od kukuruza. Na njega meljemo osim kukuruza, meljemo i pir. Znači to je pir, znači pšenica pira koji je sad se jako traži.
i meljemo i raženo brašno, znači integralno pšenično, od helde. Bimo rekli Istrijani, to je stara burata za čistit kukuruz. Prije nego se melje ga pročistim. Znači, odvajam ove, znači, prljavštinu od njega. To je sve u njemu unutra i onda ostane čist prije nego ga meljem, znači, prođe kroz ovu buratu drvenu. A da, to je silos od pšenice. Sad završava, znači, imamo još jednu pola sata da meljemo. Ne, ja uzima roba ovako. Aha. Za životinje. To su šemolini i šemule. A svako tjedno potroši ovako po 6 vreće. Kupila sam brašno, 25 kg koristimo za kruh, za kolače. Ako smo zadovoljni, dolazimo često tu u mlin. Evo da danas smo gotovi. Samljali smo, znači, otprilike oko 5 tona pšenice. Evo sad ćemo gasiti strojeve. Evo, gotovo. Evo, ovo je kruh kojega sam ispekao sinoć, kasno. I to je od našeg bijelog brašna. Ovo je pravi bijeli istarski kruh. Znači, ovdje ima bijelo brašno, malo mlijeka i ovaj maslinovo uje. Isto iz Istre. Agroistra, poljoprivredni magazin. Zahvaljujemo svima na gledanju. Do sljedeće epizode pazite na sebe i svoje najmilije. Srdačan pozdrav! Agroistra, poljoprivredni magazin.